Bog svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Danas ću vam pokazati kako napraviti jednu fantastičnu lijevanu pitu sa jabukama. Znači, ako ste ljubitelji pita, a ako baš ne volite puno vremena provesti u kuhinji pa raditi prko tijesto pa ga razvaljavati i svašta nešto oko toga, ovo je idealan kolač za vas, zato što ćete dobiti identičan okus, ali na puno, puno jednostavniji način. Prije nego što krenemo raditi, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek bili na vrijeme obavješteni o svim novim Recipeci video recept. Za ovu lijevanu pitu od jabuka trebaju nam samo 3 jaja i koristit ćemo ih cijela, znači nećemo razdvajati bjelanke i žumanjke. Znači i odmah u startu razbit ćemo sva 3 jaja u posudu u kojoj ćemo to sve skupa i izmiksati. Vidite također da se ispred mene već nalaze i sve druge namirnice. Ja ću vam naravno popis svih namirnica za ovaj kolač napisati dolje u opisu ovog videa. Razbili smo jaja, sada jajima dodajemo šećer i vanilin šećer. Također primijetite da su mi sve ove namirnice u nekoj čudnim posudama za mjerenje tekućine. Znači idealan je kolač za koji vam neće trebati vaga, zato što sve možete izmjeriti na istu mjernu posudu na mililitre. Znači ako nemate ovakve posude možete si uzeti jednu čašu i mjeriti sve na istu čašu. Znači, jako, jako praktično. Dodamo šećer i vanilin šećer i sada mikserom prvo sjedinimo to dok nam ne postane onako svjetlo žuta pjenasta masa. Sada kada smo dobili baš ovako finu pjenastu ovu masu od jaja i šećera, vrijeme je da dodamo ulje. Ja za ovaj recept koristim 200 ml hladno prešanog suncokretovog ulja Sunce Vinkovaca. Upravo zato što je ulje fantastične arome, a ja želim da mi se u ovom kolaču baš osjeti ta fina, fina aroma suncokreta. Ulje dodamo u smjesu i opet lagano promiksamo kako bi se sve skupa lijepo spojilo sa ovom pjenastom masom od žumanjaka, kompletnog jaja i šećera. Tako, kada nam se ovo fino spojilo, vrijeme je da dodamo i ostale namirnice. Znači, na izmjence ću dodavati brašno, prašak za pecivo i svu predviđenu količinu mlijeka. I miksati naravno postepeno dok se sve to skupa lijepo ne spoji u finu, kompaktnu biskvitnu masu. Kada smo napravili tu našu biskvitnu smjesu, idemo je preliti opet u ovu mjernu posudu, zato što ćemo biskvit peći na dva dijela, pa je bitno da ga ravnomjerno podijelimo, znači da nam ne bude donji dio deblji od onog gornjeg ili obrnuto. I evo ga, dobili smo cijelu jednu litru ove biskvitne smjese. Sada uzmemo lim za pečenje, lim srednje veličine i polovicu ove smjese izlijemo preko lima, a lim prethodno treba dobro nauljiti i pobrašniti kako se kolač ne bi zalijepio nakon pečenja. Znači izlijemo polovicu ove biskvitne smjese. Naravno, ako ste vi sigurni da možete onako od oka procijeniti koliko je pola biskvitne smjese, slobodno onda izlijete iz ove posude u kojoj ste miksali. Evo, meni je jednostavnije kad stavim u mjernu posudu pa onda mogu točno odmjeriti. Slično vam je recimo situacija sa onim mojim medenim srcem kolačem. Na isti način ovako moramo razdvajati biskvit na dva dijela. Donji dio biskvita sada nam je spreman za pečenje. Znači pečnica nam mora biti zagrijana na 180 stupnjeva i ovaj donji dio biskvita pečemo sada nekakvih 13 do 15 minuta i nakon toga idemo dalje. S obzirom da nam je ovo pita sa jabukama, trebaju nam naravno i jabuke. Jabuke mogu biti one koje imate, nije dobro da budu ni preslatke, ni prekisele. Znači, sami procijenite. I ja sam jabuke vagala oguljene i očišćene i dobila sam ravno kilogram jabuka. I sada da bih pripremila za ovu našu pitu, jabuke ću sada pomiješati sa vanilin šećerom, sa šećerom i sa mrvicu cimeta. Ako baš jako volite cimet, onda mi slobodno dodate i malo više cimeta. Znači stavili smo sve to na jabuke i sada ih dobro izgnječimo. Promišane i izgnječene jabuke ostavimo sada sa strane da odstoje. Čekamo u biti da se ovaj donji dio biskvita zapeče kako bismo jabuke mogli staviti gore. Jabuke što su sočnije, to bolje. Znači nemojte ih cijediti, znači što više soka ima to bolje, to će naša ova pita biti sočnija. Da pače, ako primijetite da su vam jabuke možda presuhe, znamo imati i takvih jabuka, onda slobodno dodajte na primjer 100 ml nekakvog soka od jabuka ili bilo kojeg drugog soka imate pri ruci kako bi nam kolač bio što sočniji. Ok, to je to. Još malo i završavamo. Da vidimo da li ovaj naš donji dio biskvita jeste taman se ispekao onoliko koliko treba, tek toliko da se malo od gore uhvatila korica
Izvadimo to iz pećnice i odmah u ovom trenu rasporedimo svu predviđenu količinu jabuka. Jabuke malo usput i poravnamo rukom kako bi onako bile u ravnomjernom sloju preko cijele površine. Evo vidite i sami da sada jabuke ne propadaju skroz do dna i tamo će nam lijepo ostati onako u sredini kao što je to tipično za pite. To je to. I sada nam je naravno vrijeme za ovaj drugi sloj biskvitne smjese. Znači lagano je promiješamo jer ipak je malo stajala i čekala da dođe na svoj red. I sada je opet u ravnomjernom sloju polako izlijemo preko svega. Biskvitne smjese nema puno, pa je stvarno pažljivo ovako preljevajte kako vam se ne bi dogodilo da izlijete sve na jednom mjestu, a onda nemate za drugi dio lima, na primjer. A teško ćete ga razmuljati s obzirom da su nam jabuke ispod. Znači samo ovako u tankim, tankim mlazovima. Lagano ćemo samo razvući smjesu skroz do rubova. Tu gdje je nismo uspjeli izliti. I kada smo to napravili i sve lijepo poravnali, stavimo našu pitu natrag na pečenje. Temperatura je ostala ista, 180 stupnjeva i sada ćemo je peći još 25 minuta. Pita će biti gotova kada vidite da dobije onako finu, finu smeđe zlatnu koricu od gore. I evo ga, nakon 25 minuta pečenja onih dodatnih, naša ljevena pita s jabukama je gotova. Provjerit ću da li je pečena, tako što ću čačkalicu ubosti skroz do dolje, evo ga, izašla je čista. To je znak da je naša pita taman pečena kako treba biti. Nju ćemo sada lijepo rashladiti, prvo na sobnoj temperaturi, nakon toga možete spremiti u hladnjak, ali neće ona dočekati hladnjak zato što cijela kuća miriši po njoj, jedva čekamo da je probamo. Prije posluživanja posipat ću još za malo šećera u prahu, pa to evo, toplo preporučam i vama. Ja se nadam da vam se ovaj recept svidio, stvarno je jednostavno, odlično i brzo gotovo, znači bez prhkog tijesta, savršena pita. Gotova za taj čas. Probajte napraviti, pišite mi u komentarima kako vam se svidjelo i naravno budite uz recipeciju i neki sljedeći put. Bog, vidimo se!